Sada ću zamoliti Radoslava Perića, predsjednika Srpskog prosvetno-kulturnog društva Prosveta, da uruči nagradu i obrati vam se sa par riječi. Dobro večer i hvala vam što su ovako došli i napunili salu da se posjetimo na našega svetoga Simeona, na Stefana Nemanju, da slijedimo njegove misli, njegova djela i da jedni drugim opraštamo ako i grešimo. Zajedno sa našom pravoslavnom crkvom mislim da ćemo u svemu tome uspjeti. A mi smo već 8-9 godina ustanovili književnu nagradu grada Zvornika za narodnu knjigu. Ove godine je knjiga Zbornik kratkih priča i pjesama iz kojih ste čuli određene olomke, vidjeli ste kako su ovi divni pjesnici vam predstavili knjigu, a urednik te knjige, odnosno tog izdanja je Dejan Spasojević, također i pjesnik i književnik, jedan divan entuzijasta. Pa molim Dejan da dođe. Koji je prethodio ovom zborniku, koji je se odazvalo oko 350 autora, a u njega je uvršteno negdje oko 100 autora. Asoglas će i narednih godina raspisivati ove konkurse, a promocija zbornika se održava na manifestaciji Jedinstveni književni susret. Hvala Prosveti, koja je vrlo značajna ustanova našeg društva, njenom predsjedniku Radoslavu Periću, koji su prepoznali vrijednost ove knjige i nije značajna. Nadam se da ćemo u godinama pred nama imati još boljih izdanja i samostalno, ali i u saradnji sa Prosvetom. Čestitam svim autorima čiji su radovi uvršteni u zbornik, jer je ovo priznanje i za njih i za mene. Izuzetno mi je drago što sam ovo priznanje dobio baš danas, na ovaj praznik Svetog Simeona Mirotočivog. Sveti Sava i Sveti Simeon su značajne ličnosti naše istorije i duhovnosti. Utkani su neraskidivo u biće našeg naroda i nacije. I mi kao takve trebamo da dostojno slavimo i proslavljamo. Sveti Simeon nam je ostavio poruku, sve što diše neka hvali Gospoda, tako da to treba da radi i umjetnici kroz svoja djela, kroz ono čim se bave. Posebno mi je drago što u zborniku ima i pravoslavne hrišćanske tematike, što je potvrda više da i umjetnost može da bude prožeta bogougodnim, ali i rodoljubivim i patriotskim temama, jer smo dužni da njegujemo temeljne vrijednosti našeg naroda, tradiciju, vjeru, kulturu, rodoljublju, jer ko svoje zamijeni tuđim, ne dobija tuđe, nego gubi svoje. Njegoš je rekao, blago tome ko dobije živi, imaše se rašta i roditi. Sveti Simeon i Sveti Sava vječno žive jer su oni svetitelji i svijetli primjer našeg naroda. Ovo kratko obraćanje završio bih njegovim stihovima. Ako istog slunce svjetlo rađa, ako biće vriju luče sjajne, ako zemlja priviđenje nije, duša ljudska jeste besmrtna. Mi smo iskra u smrtnu prašinu, mi smo luča tamo obuzeta. Hvala. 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 Hv